Ukidanje prireza je nešto za što se i mi osobno zalažemo i ja osobno kao gradonačelnik ukinuo sam prirez. Bjelovar je najveći hrvatski grad bez prireza, dogodilo se nije apsolutno ništa. Povreda poslovnika, članak 238, vrijeđate sve u Hrvatskoj, previše ste skromni. Rekli ste da ukidanje vašeg prireza nije ništa učinilo. Ne učinilo je. To je jedini grad u Hrvatskoj gdje se ne daje socijalna pomoć ljudima koji je trebaju ako ne žele sudjelovati u javnim radovima. To je ta neoliberalna idila koju vi propagirate izlazeći iz jednog mjesta Andreja Plenkovića na dnevnoj bazi. Kolegice Peović, pa kakav je to izričaj? Pa kakav je to izričaj? Može vas biti sram. Dobivate opomenu za povredu poslovnika i za neprimjeren rječnik. Dobivate dvije opomene.